Poštovani gledatelji, najsrdačnije vas pozdravljam u Poslovnom kompasu. Zamislite na trenutak da imate vlastiti biznis u kojem nudite tražene proizvode ili pružate usluge koje tržište jednostavno guta, svakodnevno ispostavljate i primate različite fakture i svaka vaša izlazna faktura je plaćena u roku od 7 do 10 dana nakon izdavanja. Počesto vam klijenti bez negodovanja plaćaju avansno i vaši računi u bankama svakoga trenutka mogu pratiti bilo koji poslovni potez kojeg planirate izvesti. Bilo bi sjajno, zar ne? I vi biste u tom snu vjerojatno bili stanovnikom Švicarske ili Skandinavije, ali u našoj svakodnevnici većina na naplatu faktura čeka mjesecima, a također naši vjerovnici moraju sačekati nas dok ne naplatimo svoja potraživanja i tako iz dana u dan, iz mjeseca u mjesec, već godinama. Blago rečeno, obolimo od nelikvidnosti, desetine tisuća računa je blokirano, imamo zarađeni novac koji nikako da dođe do nas, imamo kupce ili korisnike usluga koji nas izbjegavaju i vjerovnike koje izbjegavamo mi sami. Realno, depresivna i ne baš motivirajuća situacija. Međutim, otkad postoji problem otežane naplate računa, postoje i ljudi koji taj sindrom pokušavaju riješiti. Mnogi ljudi, najčešće vrsni ekonomisti, vjeruju kako je rješenje zapravo vrlo jednostavno međusobnim prebijanjem dugovanja i potraživanja, kompenzacijama, cesijama i sličnim metodama. Je li se konačno pronašao model koji funkcionira, pokušat ćemo saznati u večerašnjoj emisiji. S nama u studiju bit će gospođa Dragana Parmač, direktorica tvrtke Rollsoft iz Mostara, financijska stručnjakinja, koja, kao što rekao, dolazi iz društva Rollsoft KD. Kasnije ćemo kazati što je to. Dragani, prije svega želim dobru večer i hvala za dolazak u Poslovni kompas. Dobro večer, dragi gospodine Miljenko. Dobro vas našli i hvala što ste me pozvali. Hvala vama prije svega jer ova tema je interesantna mnogima koji se bave biznisom. Nešto kasnije ćemo predstaviti i Rollsoft i vas osobno. A za početak, poštovani gledatelji, pogledajmo zajednički jedan uvodni prilog. Centralna banka Bosne i Hercegovine objavila je nedavno ažurirane podatke o blokiranim računima poslovnih subjekata u BiH, po kojima je 2. travnja 2018. bilo blokirano ukupno 75.508 računa poslovnih subjekata, dok 64.948 tvrtki ima blokiran barem jedan račun. U aktualnom izvješću o blokiranim računima u registru transakcijskih računa Centralne banke BiH, koji sadrži čak 3090 stranica, nabrojane su pravne osobe iz različitih oblasti, među kojima su gospodarska poduzeća, zdravstvene organizacije, subjekti koji se bave uslužnim djelatnostima, zadruge, udruge i drugo. Radi usporedbe, u prvom izvješću Centralne banke BiH, koje je objavljeno početkom studenog 2012. broj blokiranih računa poslovnih subjekata u BiH iznosio je tek nešto više od 58.000, dok je nešto više od 35.000 tvrtki imalo barem jedan blokiran bankarski račun. U BiH je postalo normalno da tvrtke čekaju na plaćanje računa više od 100 dana od dospijeća. Najviše ispaštaju mala i srednja poduzeća. Riječ je o milijardama maraka koje bi da se oslobode i tekako pomogle domaćem gospodarstvu. Godinama se pokušava naći rješenje za prevladavanje nelikvidnosti, odnosno pravi način za uvođenje financijske discipline, ali svi pokušaji naiđu na najmanje jednu prepreku koja sve odvede u ćorsokak. Je li možda rješenje u sustavu multilateralnih kompenzacija kakav je poznavala nekadašnja služba društvenog knjigovodstva Jugoslavije? Neki se nadaju kako bi upravo to moglo biti polazište za rješenje, dakako prilagođeno potrebama i specifičnostima suvremenog poslovanja. Čuli smo, Dragana, uvodni prilog kolege Damira Blizanca. Neke su stvari rečene, ali nedostatno. Ovo je samo, kao što sam rekao, jedan uvod. Ići ćemo korak po korak. Prvo da predstavim ukratko vas. O vama znam da ste po vokaciji pravnica, ali da se bavite ovim poslom koji je nekako više naslonjen na ekonomiju, barem po razumijevanju ovih pojmova kod nas. Studirali ste izvan Mostara, ali ste se vratili i živjeti i raditi u Mostar. Što ste i gdje studirali konkretno? Ja sam studirala pravo na Pravnom fakultetu Sveučilišta u Zagrebu i malo po završetku studija ipak sam se vratila doma.
Ja sam mostarsko dijete i ipak nekakav ritam Mostara mi je više odgovarao nego ritam naše druge metropole. Međutim, tako to biva u životu. Ja kao pravnik najviše sam radila u gospodarstvu. Radila sam bankarske poslove, likvidaciju banaka, osnivanje društava, likvidaciju drugih društava, ne banaka, kompleksne trgovačke i gospodarske ugovore. I tu sam primijetila da je poduzetništvo, barem malo i srednje poduzetništvo, zaista kamen temeljac ekonomije i da ga se mora čuvati i spašavati najbolje što znamo i umijemo. I da bi se svi koji mogu pomoći imalo u ovome, trebalo to uključiti. Kako je kad promatrate gospodarstvo, ovdje prije svega malo i srednje poduzetništvo, u odnosu recimo na neke druge sredine koje poznajete, živjeli ste u Zagrebu, surađujete sa mnogima, jedna ocjena ovako našega gospodarstva ovdje u Hercegovini, u Bosni i Hercegovini? Što se tiče dana plaćanja i nelikvidnosti, nije ovo izdvojen slučaj. Ovo postoji svugdje u svijetu, bez obzira na kulturu, na društveno uređenje, vrstu uređenja države, ustavno uređenje. Kasni se s plaćanjem i u Grčkoj, i u Finskoj, i u SAD-u, i u Africi. Kasni se s plaćanjem u puno uređenijim državama nego što je naša. Nismo mi izdvojen slučaj. Kasni Francuska, kasni Poljska, kasni Portugal, Finska. Gotovo u svim dijelovima svijeta. Gotovo u svim dijelovima svijeta. Skandinaviju u uvodu kao pozitivan primjer, ali evo Finska. Međutim, imate recimo jednu Finsku koja ima 272 milijarde dolara GDP. Ja govorim o podacima 2015. i 2016. gdje je tu većina GDP-a je privatni, proistekla iz privatnih biznisa, gdje oni kasne otprilike 78, u zakašnjenju je 78 milijardi američkih dolara. Znači, uredno kasne jednako od 30 do 60 dana, od 60 do 120 dana i preko 120 dana. Jedna Finska 78 milijardi američkih dolara. Znači, nije ipak povezano s našim mentalitetom, čega smo se pribojavali. Vraćamo se sada malo do vaše tvrtke. Obično ovdje kad nekoga najavimo, pišemo DOO ili DD, a kod vas je KD. Kakva je razlika? Što znači? Komanditno društvo je jedan od četiri dozvoljena oblika gospodarskog udruživanja i ono je najstarije. Počelo je negdje u 9. stoljeću na prostorima današnje Italije. Postoje tragovi da su bogata vlastela da je ostavljala novac sposobnim moreplovcima da bi oni kupili svilu i druge za trgovinu zanimljive predmete, oplovili potrebne trgovačke puteve, zaštitili su od gusara, prodali robu i onda bi na razlomke dijelili investitor i ovaj što je moreplovac koji je obavio plovidbu. To je bio način da vlastela oplodi svoj kapital. Mi smo u današnjim okvirima gledano, mi smo zakoniti crowdfunding. Odnosno, sastojimo se od dijela koji se zove komplementar ili upravljajući član društva koji odgovara za društvo. U našem slučaju to su naši izraelski partneri i mora biti isti naziv tvrtke. To je Rolsoft Limited u Izraelu. On upravlja tvrtkom i odgovara za sve njene obveze ukoliko ih sama tvrtka ne može namiriti. Drugi dio društva čine komanditori, to su ulagači. Oni ne upravljaju društvo, imaju pravo na određenu dobit. Razlog zašto smo htjeli ovakav ustroj društva je da zapravo naša privreda ima korist ne samo od sistema, nego i od ulaganja u sistem. Jer vi na vrlo jednostavan način možete postati član društva. To je jedna izjava kod notara. Uplata kapitala, vi ste za 7 dana član društva, imate pravo na jedan dio dobiti, imate pravo na izvješćivanje i na takav način pomažete zapravo rastu čitavog sustava s tim da vi od njega imate dvostruku dobit koristeći sustav i ulažući u sustav. Mi smo htjeli napraviti jedan opće prihvaćen, opće društveni sistem gdje vam, uvjetno rečeno, stručnjaci vode društvo i odgovaraju za njega.
a vi imate pravo na određen dio dobiti jer ste pomogli u razvitku društva. Nisam htjela da tvrtka bude moja ili vaša, nego da bude naša, svih nas. Kakav interes ovdje kad su u pitanju ovi ljudi kao članovi komanditnog društva, dakle ulagači? Vrlo pristojan interes, iako zbog zakonskih razloga ja vama ne mogu govoriti o njihovu identitetu, o konkretnim brojima i ostalim stvarima, ali ću ja biti doživotno zahvalna našim prvim komanditorima koji su vjerovali u ideju, koji su otišli sa mnom potpisati prvo osnivanje. Iako smo mi još u širenju i uvijek ćemo prihvatati nove članove, ni to ništa sporno, od najmanjeg do najvećeg, tu vam broj nula ne igra neku veliku ulogu. Ali u svakom slučaju su svi dobrodošli. A kad je ovo, Dragana, se započelo? Koje godine? Znate, pravnik u meni vam mora odgovoriti protupitanjem. Jel mislite na to kad je društvo osnovano ili kad smo mi sjeli pa razmisli, znate, trebalo bi ovo napraviti? Više me zanima ovo drugo, kad je došla sama ta ideja? Prije neke 2,5 godine, otprilike. Ideja je zapravo stara, nego smo je mi primijetili prije 2,5 godine. Znate, Ivo Andrić je pisao o nekakvim ciklusima koji se na Balkanu ponavljaju određen broj godina. Vođeni time i mi smo počeli gledati unazad. Je li se ikad ovakva situacija pojavljivala prije? Kako se rješavala? Kako se završavala? Je li bila uopće ikakvog rješenja za nju? I onda smo shvatili da je postojala, da je to služba društvenog knjigovodstva, takozvani SDK, jako lijepo završavao. Ali morate shvatiti da je SDK bio u puno boljoj situaciji nego što smo mi danas. Oni su bili centralni računovođa svih gospodarskih subjekata ili državnih subjekata u državi. Ja nisam. Mi nismo centralni računovođa ničiji. Mi opstajemo na temelju toga što nam se ljudi dobrovoljno pridruže. A razlika je zapravo u tome što je ranije u bivšoj državi postojala društvena imovina, a sada postoji privatna imovina i državna imovina. I tu je bila ta prednost SDK, je li tako? Nije ni bit zapravo u vrsti imovine. Bit je u tome tko drži vaše računovodstvene podatke. A SDK je imala prednost da su joj svi bili dostupni. Što su joj svi bili dostupni. Dobro, pojavila se ideja, postali ste svjesni, razmišljali ste o njoj. Vjerojatno je tu bilo puno onog takozvanog brainstorminga, puno sjedanja za stol. Letenje avionom, dosta isto tako. I onda je u jednom trenutku kada točno rečeno idemo sad registrirati ovo. Tvrtka je nastala prošlo ljeto, formalno. Algoritam je nastao nekih 8 mjeseci prije toga. Vi morate razumjeti da se radi o heurističkom algoritmu. Objasnit ću vam naknadno točno kako to funkcionira, koji je stvoren u Izraelu. Naši izraelski partneri su to učinili. On je u suštini dio umjetne inteligencije. To su najmodernije metode rješavanja matematičkih problema, jer morate razumjeti, računovodstveni problemi su matematički problemi. I trebalo je naravno mjeseci i mjeseci testiranja, razvoja da se to stvori i stvoreno i funkcionira. Što se tiče samog osnivanja firme, tek kad smo bili sigurni da sistem funkcionira, onda smo i privikli ljude šta je komanditno društvo, kako ćemo funkcionirati, kad se sastajemo, šta radimo, kako radimo. I onda smo morali i priviknuti okolinu na postojanje komanditnog društva. Mene često pitaju šta sam ja. Prema vani sam ja direktor, a formalno, pravno, u sudskom registru, ako pogledate, vidjet ćete odgovorna osoba u ime komplementara, u ime upravitelja cijelog društva. Nije, ovo su tehničke stvari. Ja u suštini funkcioniram kao direktor. Odgovorna sam i obvezna svima kao direktor. Od investitora do klijenta, do države, do bilo koga drugog. Pa dobro, to je i praktično i bitno je ljudima da ipak znaju koja je to osoba koja će zastupati ovu vašu stranu. Ništa neobično. Zapravo, bilo je još pokušaja kod nas i ranije da se slični projekt ili slični koncept ili različiti, ali sa sličnim ciljem realiziraju. Međutim, nekako nije baš išlo. Evo, čuli smo u uvodnom prilogu koliko imamo blokiranih računa zbog te famozne nelikvidnosti, nemogućnosti naplate potraživanja. Osjećate li vi da je vaš projekt na neki način već onako malo pogurao masu naprijed? Jeste. Zato što su se promijenila pitanja koja ljudi postavljaju. Sad, iz početka je bilo, ne znam ja šta vi radite, ne bi ja to, ne razumijem ja to. Sad već pitaju,
A kako to radi? A šta ja trebam učiniti da ja postanem dio toga? Kakve vam podatke dostavljam? Zašto vam to dostavljam? Ljudi su postali svjesni da im ovo može koristiti. Pogotovo zato što smo mi dizajnirani na način da ništa ne naplaćujemo dok ne uradimo. Možete komunicirati s nama mjesecima, možemo se dodavati podacima koliko god hoćemo. Dok čovjek ne vidi stvarnu korist od toga, ništa naplatiti nećemo. Zato što vi ne možete znati unaprijed hoće li netko stvoriti lanac za kompenzaciju ili neće dok ne proba. A nema smisla naplaćivati neurađeno. Ne bih to niti bilo ko od nas, niti ja osobno ikad dozvolio. Ovaj lanac za kompenzaciju, Dragana, kako on izgleda pojednostavljeno? Naravno, vrlo je to složen i proces i nekakvi odnosi unutar svega toga, ali pojednostavljeno koliko se može, kako on zapravo izgleda? Možda je to najbolje na primjer objasniti. Recimo da sam ja dužna vama 50 maraka, da ste vi dužni vašem kolegi Marku 100 maraka, da je Marko dužan meni 200. I to je negdje zapisano. Zaboravite na trenutak šta smo mi, deo, nebitno. Knjigovodstveno, računovodstveno, trenutno je samo bitan broj. Vrlo vjerojatno svi mi ponaosob pijemo kavu jedne s drugima, ne znajući za ovu informaciju. Vi pijete kavu s Markom, znate da ste mu dužni. Marko pije kavu sa mnom, zna da je meni dužan. Međutim, Marko ne zna da sam ja vama dužna. I to je informacija koja nedostaje da se stvori lanac. Kad vi unesete podatke da sam ja vama dužna, da ste vi dužni Marku, da je Marko dužan meni i unesete onda suprotni smjer podataka, sva svoja potraživanja, onda će se vidjeti u jednom trenutku da imamo krug. Ja prema vama, vi prema Marku, Marko prema meni. I to je da uzmemo živ novac i sad ga prosljeđujemo okolo. Rezultat bi bio da ja vama više ništa nisam dužna, da ste vi dužni Marku 50 maraka, da je Marko i dalje meni dužan 150 maraka. Zašto bi taj novac šetao s računa na račun ako možemo to završiti jednim izvješćem na kojem ovo isto piše za, ne znam, par sekundi? Zakonska uporišta za takav jedan proces postoje kod nas? Naravno. Mi nismo kao država još uvijek mijenjali, barem ne u značajnom omjeru, zakon o obveznim odnosima. Jugoslavija je predviđala prijeboje, odnosno kompenzacije. Ovo su višestruki prijeboji. Znači, nije ja vama, vi meni, nego može nas biti na stotine i na tisuće u lancu. Tako da, što vrijedi ja vama, vi meni, vrijedi i za stotine i za tisuće. Nema tu razlike. Znači li to da u ovome trenutku ili u zadnjih, evo kažemo, godinu dana od kad vi radite, ljudi postaju svjesni da im ovo zapravo olakšava i u konačnici jednoga dana donosi jednu puno lagodniju situaciju kada je u pitanju financijska disciplina? Postaju svjesni. S druge strane, morate shvatiti da naši ljudi su izuzetno sposobni. I po vremenom su i razvili i sami svoje metode kompenzacija i trampi. Pa čak i cesija. Ono što hoću naglasiti je da se mi ne bavimo otkupom potraživanja, niti prodajom potraživanja, niti uopće u našem sistemu na bilo koji način potraživanje, odnosno dug, može promijeniti dužnika ili vjerovnika. Podaci su takvi kakvi ste nam i dali. Mi nećemo istraživati. Jel sam li ja vama dužna 50 maraka jer sam kupila od vas gumu za auto, pa sad nisam platila, ili sam kupila, ne znam, posuđe. Nas cijene na malo ne zanimaju. Mi ne ekstrapoliramo bilo kakve vaše unutarnje poslovne podatke. Ante je dužan Marku. Ante i Marko su obojica u sistemu rekli da je to istina. To je sve što nas zanima. Oni ne mogu doći do rješenja, vi rješenje nudite. Otprilike je jasno da rješenje koje ste sa vašim partnerom iz Izraela ovdje kod nas plasirali je učinkovito. Što vaš potencijalni klijent bi trebao prema vama uvjetno rečeno otvoriti? Koji vam podaci trebaju? Ono što mi skupljamo uvjetno rečeno, i to skuplja se ciklično. Uvijek su kompenzacije u ciklusima. Ne može se to raditi svaki dan, ometalo bi normalno poslovanje tvrtki. Mi sam isključivo tražimo porezni broj, iznos duga, iznos potraživanja i naziv. Ništa više.
To su računovodstvo zove dvice i četvorke, potraživanja i dugovanja, kupci, dobavljači. Samo onih koje klijent želi staviti, ne svih, ne bi ni preporučili nikad stavljanje svih. Ono što sam klijent procijeni da bi bilo dobro da pokuša na ovakav način riješiti, naravno mora paziti na gotovinske tokove, na nekakve svoje kratkoročne, dugoročne odljeve i priljeve živog novca, jer još uvijek mora plaćati plaće, poreze i slične stvari. U suštini gotovinske, odnosno bankarskom transakcijom, ne može kompenzacijom još uvijek. Vidjet ćemo šta će dalje biti. Ono što klijent želi, postavlja se pitanje, i to klijenti pitaju, zašto bi ja vama za proviziju, nekako ako to uspije, dao u sustav nekakva svoja potraživanja i obveze, kad ja to i dalje mogu pokušavati naplatiti sam, kroz svoje službe. Nekoliko je zapravo razloga zašto bi se to nama trebalo dati. Prvo, kod nas pokušaj ne koštaju. Košta vas 10 minuta ispuniti Excelovu tablicu. Kasnije će to biti aplikacija gdje samo taj Excel unesete u samu našu aplikaciju. To je 10 minuta posla. Ne kažem da je 10 minuta posla odlučiti koje ćete podatke dati, nego samo davanje podataka je dosta bezbolno. Kad ste kod toga, ono što je bitno kazati je da kod nas, za razliku od klasičnih metoda naplate, nemate ovih nekakvih popratnih troškova gdje vam vaši zaposlenici gube vrijeme, uvjetno rečeno, na naplatu, zovu, istražuju. Tvrtke nam imaju čitave odjele za naplatu gdje su se ljudi pretvorili manje više u inspektore. Istražuju o svojim dužnicima i privatno i poslovno i lijevo i desno, ne bi li našli nekakav način da se naplate. A ovo je matematički pokušaj naplate gdje ne gube vrijeme, gdje ljudi mogu biti usmjereni da rade nešto drugo. Nije ovo čarobni štapić. Ako vam netko ima u naplati zaposleni 10 ljudi, s nama će ih imati 7 ili 8. Znači, i dalje ostaje dio koji nema čarobnog štapića. Možda su dugovanja prema vani, možda su dugovanja prema tvrtkama u stečaju, nešto što mi ne možemo riješiti. Ali u svakom slučaju pomaže tvrtkama da na određen način prodišu. Da. Zanimljiv je taj sindrom ležernijeg odnosa prema izmirivanju obveza. S jedne strane, kad potražujemo, ljuti smo ako nam se ne ispoštuje plaćanje po datumu, po valuti. A s druge strane, kad mi trebamo plaćati, tražimo uvijek neki razlog da nas se malo sačeka. U tisku često, općenito u medijima, nalazimo podatke o vezanim ili zamrznutim ili milijardama konvertibilnih maraka koje više nisu nikome od koristi. Može li suistinu toliko novca na ovaj način osloboditi, uvjetno rečeno? Mi, što zbog podataka Svjetske banke, što posrednim mjerenjima, smo negdje skloni vjerovati da je 10 milijardi eura zamrznuto u ovom problemu. Ja ti ne mogu platiti zato što meni netko nije platio. Da i polovinu riješimo. Puno smo napravili. A mi smatramo da možemo barem 40-50% riješiti, naravno uz dobru volju privrednika. Ako nam nedostave podatke, mi ne možemo ništa naučiniti. Da, ali kad se promatra novac koji realno postoji, 10 milijardi recimo eura, konvertibilnih maraka, dolara, oni bi fizički morali negdje biti. Zapravo, što se događa kad je na ovaj način novac paraliziran, uvjetno rečeno? Gdje se on nalazi? U nekom međusloju. To je običnim jezikom dosta i teško objasniti. Nalazi se u knjigama svih vjerovnika i svih dužnika i oni svi uredno u bilancama svojim konstantno iskazuju: ja imam potraživanje 5 milijuna maraka. Divno. Ali jesi li ga isknjižio? Treba li ga isknjižiti? Kakve su ti šanse da ga naplatiš? Što je jedan naš klijent rekao kao komentar na sustav čitav: pa odlično, jer ja ne mogu jesti zid. A šta se dogodilo? On ima izgrađenu nekretninu, ima vrijednost u njoj, a on ju danas za sutra ne može pretvoriti novac na računu. Ovako biste dobili to da ne morate tražiti više odgodu da nešto platite, a naplatili ste svoja potraživanja relativno bezbolno. Nema zivkanja, nema istraživanja. Stavite u sistem,
Znat ćete je li vaš dužnik i vjerovnik, jesu oni pristali ući u sistem. Ako nisu pristali, vjerojatno postoji razlog. To vam je onda indikator da se bolje pozabavite takvim klijentom. Mi nismo nikakvi istražitelji. Čisto matematičko rješenje. U suštini je ovo model umjetne inteligencije. A čujte, bolje je umjetna inteligencija nego nikakva inteligencija. Pa koliko se riješi, riješi. Da, kad smo dogovarali vaše gostovanje u Poslovnom kompasu, to je bilo prije ovih prvomajskih praznika. Zamolili ste da to malo prebacimo u svibanj mjesec, jer ste tada upravo imali jedan važan period u vašem radu i čini mi se da možemo i neke rezultate večeras prezentirati. Vidite, mi nismo, obzirom da je nama želja pokriti čitavu državu i da matematički vi morate pokrivati čitavu državu, pa i šire. Mi namjeravamo ovo proširiti prvo na regiju od Poljske do Grčke, pa onda i na ostale kontinente. Kao što vam rekoh, nigdje nije sjajna situacija. Mi smo ostvarili suradnju s još jednim sličnim sustavom u Republici Srpskoj. Već jedno vrijeme s njima surađujemo, što tehnički, što operativno. I imali smo nekakav ciklus gdje smo jedni i drugi sudjelovali. Preko 13 miliona maraka je kompenzirano na tom ciklusu. Više u RS-u nego kod nas. Inače, gore sustav funkcionira već 2 godine. Preko 600 miliona maraka je naš sustav pročistio. Od BDP se povećao za 0,5% u RS-u, što su veliki pokazatelji. Mi očekujemo isto za federaciju, sad kad se to sve malo stabilizira, dok se ljudi naviknu. I nikakvih problema nema. Ljudi uredno šalju podatke, uredno knjiže, sasvim su naviknuti na to. Mi u federaciji polako sustižemo. Sustiže se i kako ovi ljudi koji su već s vama ušli u poslovne odnose sada to vrednuju? Imate li neki feedback? Imamo jako, jako pozitivnih iskustava. Recimo, prvi put kad je klijent dostavljao... Znate, mi mjerimo dugovanje i potraživanjima u redovima. Jedan dug i jedan red. Jedno potraživanje, jedan red. Dostavi vam 15-ak redova da krene. Ne znam, 15-ak redova duga, 10 redova potraživanja. Malo nervozni ljudi, nije ni čudo, prezauzete računovođe. I bude rezultata. Sljedeći vam put dosvi 250 redova, 300 redova. I sad presretan počinje s vama komunikaciju, razgovor. A ja uvidio ovo mi je naplaćeno, vidio ovaj nije, zašto ovaj nije, je li ovaj u sustavu, je li može ući u sustav. Bili bi meni provjerili kako se on ponaša, hoće li doći u sustav. Zato vam kažem, promijenio se način na koji ljudi postavljaju pitanja i promijenila se sama pitanja. Iz toga se da zaključiti da polako zaživljava sustav. Da će ga ljudi koristiti, jer mi ih oštetiti ne možemo, nemamo čime. Niti prikupljamo podatke o bankovnim računima, niti o stanju gotovine, niti bilo kakve nekakve intimne podatke u poslovanju. Samo ono što klijent zaključi da nam treba dati. Vi ste kao ono u medicini kad se krvotok malo onako pročišćava, da krv bolje struje. Nastojimo biti, jer bez ekonomije, bez svrhe u društvu, poslije se pitanje šta onda i kako i šta radim. Tako je. Kazali ste već, SMI, prije svega mala srednja poduzeća su nositelji ekonomije. Privatno poduzetništvo se podrazumijeva da je pokazalo se u ostalom na razvijenom zapadu nešto najbolje što su ljudi izmislili kad pitanju gospodarstvo. Međutim, kod nas postoji i famozno dugovanje državnih, javnih poduzeća, dakle ne samo privatnog sektora. Recimo, javna poduzeća duguju za neke doprinose ili za poreze. Može li se tu sa vašim algoritmom, aplikacijom pomoći? Može. Javne tvrtke i takozvani budžetaši jednako mogu postati klijent sustava kao i privatne tvrtke, jer i one imaju knjigovodstvo koje funkcionira na istim principima i oni imaju potraživanje i obveze. Uz ogradu da možda neki od njih imaju nekakve regule specijalne o kojima se treba razmisliti, tehnički nije nikakav problem.
kako reagiraju? Je li ima neke želje pokazano? Pa imamo mi već i nekih javnih poduzeća sa sobom u sustavu. U RS-u odavno. Gore kod njih najnormalnije sudjeluju. Zanimljivo, unutar iste države dva entiteta potpuno različite reakcije i odnosi prema toj nekoj disciplini, zovemo je financijskoj. Pa ne znam je li to psihologija ili su ovi divni ljudi gore ranije počeli pa brže rezultate stvorili, ali u svakom slučaju sada zajedno funkcionira. Tako da približavamo se na jednako. Vremenom će biti sve manje i manje razlike. I onda ćemo zajedno nastupati dalje, jer mi želimo našoj privredi omogućiti da izvrši multilateralne kompenzacije s Hrvatskom, s Makedonijom, sa Srbijom, s Poljskom, s kim god naš klijent i privrednik kaže da mu treba. Mi ćemo po njihovim zahtjevima slijediti te države i njima omogućavati lakši život. Zamolit ću da se kratko vratimo još na ove vaše pokazatelje koje smo imali na početku radi nekih usporedbi, ali ću vas prije toga kratko pitati osobno koje su prednosti pravnika u jednom ovakvom poslu? Zanimljivo pitanje. Pravnici vam gledaju strukturu i procese. Je li se nešto odvija u nekakvim zakonom zadanim okvirima i koracima ili se odvija izvan njih, dok vam druge struke u pravilu gledaju je li to matematički ispravno ili nije matematički ispravno. Ja u svojoj firmi nastojim što manje biti pravnik, a što više se voditi s našim matematičarima, inženjerima, tvorcima, algoritma, hoće li zapravo nešto raditi u stvarnom svijetu. Naravno, mi smo potpuno regulirani zakonski, ali nekakve prednosti su moja osobna sreća, što ne rješavam probleme na način kako sam ih ja uobičajno do sada rješavala. Znate, klijent vas unajmi pa idete na sud pa tamo pa vamo. Sad na puno proaktivniji nekakav i kreativniji način rješavam probleme. Svaka čast mojim kolegama koji su ostali u struci, ja im se divim na i znanju i izdržljivosti i motivu. Ja sam ovo našla za nekako kreativnije rješavanje istoga problema. Jer da nema ovog sustava, šta biste radili? Tužili bi dužnika, pa bi imali sudske troškove, pa bi to trajalo. Kako u kojoj državi? Dugo, ali bi trajalo. A sada probate prvo matematički. Pa ako ne ide, i dalje ga stignete tužiti. Neće to nigdje pobići. Jasno. Vratimo se dakle ovim pokazateljima Svjetske banke. Čisto neke usporedbe. Vi ste spominjali neke države koje također mi mislimo da su disciplinirane, ali zapravo se ispostavilo i nisu. Gdje su mi tu negdje u globalu? Interesantno što mi smo vam u nekakvoj sredini. Za divno čudo nismo na dnu nikakvih ljestvica. Gdje imate primjerice BiH kojoj je BDP, opet kažem 15. 16. nemamo svježije podatke, nekakvih 18 milijardi američkih dolara, pa kasniji 40% preko 120 dana. Imate Finsku koja ima 272 milijarde BDP-a, pa ukupan privatni dug za taj period je nekakvih 78 milijardi koji je jednako raspoređen na kašnjenja od 30 do 60 dana, od 60 do 90 dalje do 120 dana. Imate obje Amerike, ono što se popularno zove Sjeverna Amerika, Meksiko i ostali, koji imaju ogromne BDP, pa kasne, recimo Meksiko kasni ukupan dug neplaćen privatni na kraju godine 226 milijardi. To nisu male cifre. Da za Amerike i ne govorim koliko ti brojevi nula imaju. Imate, ne znam, imate i Mađarsku s 11 milijardi neplaćenih dospjelih, a neplaćenih dugovanja u privatnom sektoru. Ono što zabrinjava kod BiH je to što niko zapravo voda valja ne mjeri. Mjerimo šta smo dužni državi, šta je država dužna nama, a šta smo dužni međusobno. Da. Ali ipak postoje velike razlike u snazi ekonomija. Evo, spomenuta Finska, ona ima manje stanovnika čak od Bosne i Hercegovine. Ima puno, puno naglašeno veći društveni bruto proizvod. Mađarska je također razvijenija od nas. Nećemo spominjati Italiju, Grčku, SAD. Zapravo, sama ta ekonomska snaga
po nekoj analogiji ne utječe na ovo? Ne utječe. Mi smo primijetili, uvjetno rečeno, i kod bogatih i siromašnih zemalja svijeta, ovaj problem. Nismo primijetili ni da je to toliko društveni problem, jer ga nalazimo kod različitih društava, kod različitih uređenja, republika, kraljevstva. To se u struci zove različitih ustavnih uređenja, različitih snaga ekonomije. U suštini je većinu svijeta pogodio ovaj problem. Vrlo malo država imate da su dovele svoju fiskalnu i platnu disciplinu skoro do savršenstva, da ne znam, da je 95-96% svega na vrijeme u izračunatim nekakvim okvirima, da nije ni premalo ni previše, da su ljudi svjesni da se to mora i da bez toga ne može. Ovo ima dobar dio kugle zemaljske za problem. Kažem vam, rješenje već postoji dekadama. Samo ga treba primjenjivati. Dragana, mi smo na jedan ovako efikasan način, kao da smo koristili vaš softver i algoritam, priveli naš razgovor samome kraju. Negdje na kraju ja ću vas rado pitati kako ide dalje, koje su objektivne mogućnosti, gdje vidite zapravo onaj neki optimalni konačni rezultat vašega djelovanja? U tome da bi... Hoću vidjeti stvaranje novih biznisa, proširenje postojećih biznisa, gdje ljudi usmjeravaju snage sa agresivnog prikupljanja svojih potraživanja u razvoj, u patente, u inovacije, u školovanje novih kadrova, gdje se ne boje izdati robu sa skladišta. Ne moraju pitati, ne znam, od najmanjeg pa sve do vlasnika tvrtke, jel se ovo tome i tome tamo nekom smije dati roba u vrijednosti 2000 maraka jer je rekao da će platiti ujutru, ne znam, jer je 5 popodne pa banke ne rade, pa nećete vidjeti na izvodu do sutra. Htjela bih vidjeti ljude koji najnormalnije izdaju i račun i robu istovremeno jer znaju da će biti riješeno. Nadamo se da ta bolja vremena dolaze, pogotovo sa mlađim generacijama, sa ljudima koji su školovani na onaj pravi, kvalitetan način i koji se ne boje poduzetništva, koji se ne boje rizika. I vama hvala za gostovanje u Poslovnom kompasu. Hvala vama što ste me pozvali i što ste omogućili da se jedna ovakva tema čuje i pojasni. Bilo nam je zadovoljstvo. Hvala. Hvala lijepo. U Bosni i Hercegovini je postalo normalno da tvrtke čekaju na plaćanje računa više od 100 dana od dospijeća. Najviše ispaštaju mala i srednja poduzeća, o čemu svjedoči podatak od više od 60.000 blokiranih računa firmi koje su zarobljene u međusobnim potraživanjima. Riječ je o milijardama konvertibilnih maraka koje bi da se oslobode itekako pomogle domaćem gospodarstvu. Čuli ste u razgovoru s našom gošćom koja se rješenja nude gospođi Dragani Parmać. Još se jednom zahvaljujem za dolazak u Poslovni kompas. A u nastavku emisije slijedi pregled najznačajnijih poslovnih događaja u proteklom razdoblju. Pripremio kolega Damir Bliznac. Godina nakon kratkotrajne izravne linije proteklog četvrtka je poletio i uspješno sletio prvi zrakoplov Croatia Airlinesa prema Mostaru. Ovim je službeno uvedena nova međunarodna linija Zagreb-Mostar. Na promotivnom svečanom letu bio je i naš Marko Zeljko. Izgradnjom autoceste u Hrvatskoj svoje vrijeme putovanja skratili su mnogi koji putuju prema Hercegovini. No čekalo se na još jedan oblik prijevoza koji je uspostavljen i otkazivan u više navrata. Na relaciji Zagreb-Mostar ili Zagreb-Hercegovina kroz cijelu godinu putuje mnogo ljudi. To je uglavnom cestovni promet gdje ne možete stići za manje od 5 sati otprilike, ali sada postoji i brži način. A u Zagrebačkoj zračnoj luci Franjo Tuđman poznata lica, od političara, novinara, glumaca i drugih koje život i posao često vodi između Hercegovine i Zagreba. Putnici će na ovaj način letjeti tijekom cijele godine 2 puta tjedno. Ukrcali smo se na dvomotorni zrakoplov koji nas je trebao prevesti te provjerili kako izgleda jedno putovanje. Udobno smo se smjestili na jedno od 76 sjedala. Imamo dovoljno prostora za noge, imamo dovoljno prostora i za kolegu. Za nekih satak vremena smo u Mostaru. Tamar za kavicu. Dobar dan, putnici. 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 Dobar dan, putnici.
U letu najviše vremena ide na proceduru uspinjanja na određenu visinu kao i samog slijetanja. Ni nešto lošije vrijeme u Hercegovini te večeri nije nikakva smetnja kvalitetno obučenim pilotima. Na prvom letu za Mostar očekujemo jedan ugodan let. Sam let traće otprilike 55 minuta. Moguće su manje turbulencije tijekom prilaza zbog fronte koja dolazi sa južne strane, ali očekujemo slijetanje u Mostar bez problema. Otprilike visina leta na našem današnjem letu će biti 7500 metara. Domaćini leta i ljubazno osoblje pobrinuli su se da ovaj let zaista bude svečani. Dobro raspoloženje u avionu bilo je dokaz koliko se iščekivao ovakav potez. Očekujemo nešto kasni dolazak u Mostar. Ste vi željeli bijelo vino, čista voda? I ono što svakoga zanima, to je cijena. Iznos povratne karte je 89 eura. U Mostar stižemo oko 19 sati prema planu, gdje je upriličena konferencija za medije. Puno nam znači, ovo je jedan od najradosnijih dana za zračnu luku Mostar, za grad Mostar. I ono što sam rekao, svak će svojim dolaskom i odlaskom popunjavati zračnu luku Mostar svojim putnicima i svima se zahvaljujem. Ne bi nikoga htio izdvojiti, svaki je u svom dijelu doprio. Još jedan put se zahvaljujem i zahvaljujem se novinarima na ovakvoj podršci. Svako vam dobro i želim da nas prati ovakva situacija u novim letovima. Letjet ćemo svakog ponedjeljka i petka iz Mostara ujutro u 6:15, a iz Zagreba četvrtkom i nedjeljom u 22:10, odnosno tijekom zime u 21:10. Nadam se da će ovu liniju prepoznati mnogi putnici iz Bosne i Hercegovine i Hrvatske i da ćemo moći iduće godine govoriti o još jednoj uspješnoj liniji novoj Croatia Airlinesa. Vlada Federacije BiH prepoznala je tri aerodroma koja treba pomoći. To su Bihać, Tuzla i Mostar. Ova niskotarifna linija je subvencionirana od strane vlade s otprilike milijun maraka, temeljeno na pokrivanju troškova prijevoznika radi njezine rentabilnosti i kontinuiteta. Ovaj projekat pokazuje da udruživanjem svojevrsnim sredstava i aktivnosti može se zračna luka pripremiti za one aktivnosti i poslove koji uistinu pripadaju i trebaju da pripadaju u federaciji. Zračna luka mora ojačavati svoje kapacitete kako u tehničkom smislu, tako i u kadrovskom smislu. Zračna luka mora svaki dan imati dužu i dužu listu letova i sve veći i veći broj putnika. Hrvatski ministar mora, prometa i infrastrukture Oleg Butković bio je ovdje i u veljači kada su inicirali te da govorili ovu liniju. Jutros smo imali povezivanje Zagreba i Dublina, ali ovo ipak budi emocije, budi zadovoljstvo, jer ipak povezati Zagreb i Mostar, to je povezivanje dvije prijateljske, dobrosusjedske države, Bosnu i Hercegovinu i Hrvatsku. I u tom smislu evo zahvaljujem se svima koji su pomogli, koji su sudjelovali u realizaciji ovoga projekta. Croatia Airlines pridružila se Eurowingsu kao još jedan prijevoznik koji će ove godine krenuti s letovima za Mostar, što pokazuje kako Mostar ima svoje mjesto pored obližnjih zračnih luka u Splitu i Dubrovniku, ali i BH aerodromima. Spomenuti njemački prijevoznik u listopadu je najavio uvođenje letova Mostar-Düsseldorf i Mostar-Stuttgart, što veseli i čelnog čovjeka grada. Ono što je važno za nas, da smo na taj način skratili put prema Europi, osigurali veću mogućnost za razvoj gospodarstva. Kad mislimo na razvoj gospodarstva, prije svega mislimo na razvoj turizma. Grad Mostar kao najmultietničniji grad u Bosni i Hercegovini, grad koji ima svoje kulturne spomenike od davnina. Jer ono što nam je Bog ostavio je priroda, nadam se da će ljudi promovirati na taj način, osigurati stanovnicima koji žive na ovim prostorima bolje ekonomske uvjete. Mostar je još 1984. dobio status međunarodne zračne luke da bi se povodom zimskih olimpijskih igara u Sarajevu rasteretila ta zračna luka. Slijedi rast i 89. dostiže rekordnih 86.000 putnika godišnje. Zadnjih par godina je u silaznoj putanji. Prošle godine ukupan broj putnika je bio 42.512. Nove linije će preokrenuti taj trend u pozitivnom smjeru. Prioritet ostaje putnički promet. U idućim godinama se nadamo i prelasku psihološke granice od 100.000 putnika. Hrvatska pošta Mostar uvela je uslugu slanja i primanja novca putem kompanije MoneyGram. Riječ je o usluzi koja pruža jednostavan način prijenosa novca širom svijeta bez otvaranja bankovnog računa i koja je od sada dostupna u 44 poslovnice HPA Mostar širom BiH.
Drago mi je da nas je Money Gram prepoznao kao strateškog partnera, kao ozbiljnog partnera, stabilnog. Ovdje se radi o slanju i primanju novca, to su ozbiljne stvari. Za početak smo krenuli sa 40 poslovnica, vjerujem da ćemo kako suradnja se bude širila proširiti broj dostupnih mjesta za uplatu i isplatu. Mi smo praktično već pustili tu uslugu, imamo već 7-8 transakcija u dolazu. Nažalost, veliki dio transakcija je dolaz novca, a ne odlaz, što nas čini atraktivnim u smislu ovakvih kompanija koje globalno rade transfer novca. Kao što ste mogli vidjeti, koje zemlje su polazišne za slanje novca, to su velike, moderne, bogate zemlje poput Amerike, Njemačke. Evo, mi nastojimo pratiti sve te trendove, slanje i primanje novca je definitivno jedan veliki trend. Mogli ste vidjeti da su migracije ogromne, da evo i Bosna i Hercegovina na kraju krajeva je zemlja iz koje ljudi, nažalost, odlaze. Dobra stvar je što ne zaboravljaju korijene i što se okreću iza sebe i što na neki način šalju novac prema svojim obiteljima, gdje smo na kraju krajeva mi da pružimo tu uslugu. Član predsjedništva BiH Dragan Čović nazočio je otvaranju trećeg Jahorina ekonomskog foruma pod nazivom Regionalna suradnja kao važna poluga ekonomskog razvoja zemalja jugoistočne Europe, koji se održao 3. i 4. svibnja na Jahorini. Čović je u uvodnom obraćanju kroz pojmove investiranja, inoviranja i integriranja praktično prikazao kako to danas izgleda Bosna i Hercegovina i na koji je način potrebno potaknuti regionalnu suradnju. Naš primarni cilj bi trebao biti upravo naši susjedi i ono što nazivamo danas ili Zapadnim Balkanom ili Jugoistočnom Europom, kako prije svega unutar toga napraviti mreže. Ne samo mreže energetske kojima se mi ponosimo u svakom obliku energetike, kako se možemo danas povezati, jer opet ako nismo uvezani plaćat ćemo mnogo više od drugih i nismo konkurentni, jednostavno imat ćemo probleme. Ili da govorimo o prometnoj infrastrukturi i tim mrežama, a ja ne mislim na njih, ja mislim uopće prije svega na mreže nas, najjači resurs koji još uvijek imamo, to su naši ljudi, gdje god da se danas nalazili, pa i ova mreža onih koji su zadnjih 10 ili 120 godina napustili naša područja i negdje su oni ili njihovi potomci u svijetu, može biti jedna izuzetna mreža koju možemo integrirati sebe u jedan svijet i jedan proces tako dočekati spremno integracije kad je u pitanju Europska unija. Europska unija je naša budućnost. Ja sam uvjeren da smo mi s te strane potpuno opredeljeni za jedan takav projekat, svjesni i svi iskušenja koje će nas čekati kada pristupimo jednoj takvoj integracijskoj zajednici. Ali uvjeren sam da moramo biti mnogo spremniji unutar sebe izgraditi svoje institucije, da spremni dočekamo sve ono što nas očekuje kada je u pitanju ovaj segment integriranja. Turska vlada odgodila je primjenu nove odluke oko uvoza brašna, ulja i šećera iz BiH. Odgoda stupa na snagu danas i izvoz BiH proizvoda se nastavlja neometano, izjavio je ministar vanjske trgovine i ekonomskih odnosa BiH Mirko Šarović. Riječ je o odluci koja je prethodno zaustavila izvoz ovih proizvoda u Tursku, što je izazvalo zabrinutost kod BiH proizvođača. Naporima Ministarstva vanjske trgovine i ekonomskih odnosa, primjena odluke je odgođena i o njoj će se razgovarati narednih tjedana. U cilju zaštite domaćih gospodarstvenika, naredno razdoblje će se iskoristiti za usuglašavanje budućih procedura u trgovini i iznalaženju najboljih rješenja za neometan izvoz BiH proizvoda na ovo značajno tržište. Gledali ste još jednu emisiju Poslovni kompas naše TV, poštovani gledatelji. Nadam se da ste i u večerašnjem izdanju mogli za sebe pronaći nešto korisno i zanimljivo. Zahvaljujem se svima na pozornosti i želim vam ugodan ostatak večeri uz program naše TV.